Poštovani gledatelji, nalazimo se u Opatiji, u Hrvatskoj, gdje se po treći put, a po prvi put u Europi, to baš u Hrvatskoj, organizira World Halal Day, odnosno svjetski dan halal. Iza nas su, kao što vidite, predstavnici raznih firmi iz Azije, Europe, sa Balkana, koji su predstavili svoje proizvode, a koji su halal certificirani. Ana Maria Company, inače u Hrvatskoj jako poznatog proizvođača kave. Mi smo imali priliku da probamo malo prije kavu i mogu zaista reći kao veliki ljubitelj kave da je jako izvrsna. Mi razgovaramo sa Sinišom Topalovićem, inače menadžerom prodaje, jel da? Tako je. I eto, vi ćete nam reći na samom početku zašto se baš ova firma odlučila za halal standard. Koliko to znači u današnjoj trgovini? Pa u današnjoj trgovini ovoga doista je bitno da svi u biti proizvođači, a pogotovo recimo u tržištu kave, da se to ovoga odradi iz razloga toga što je halal certifikat, onaj koga dobije na svojim proizvodima, je zanimljiv, znači, za cijeli svijet. Ne samo, znači, u islamskom ovoga populaciji to, nego općenito, znači, ljudi ovoga gledaju da je izvor hrane, da je izvor čistoće, znači da je sve vrlo bitno, znači da su zadovoljeni svi tehnološki standardi. A pogotovo, znači, recimo za kavu, koja je ono konzument, znači, široko rasprostranjen diljem svijeta. Preko 300 godina obiteljske, odnosno porodične tradicije, koliko smo uspjeli da saznamo, probali smo vaše proizvode, zaista su izvrsni. Hvala. Pa eto, na samom početku recite nam koliko za vas znači halal certifikat, odnosno halal standardi, i zašto ste se odlučili da svoje proizvode halalom certificirate? Ovako, mi čim smo imali priliku certificirati naše proizvode, mi smo to još učinili 2010. godine. Tako da mi smo primijetili da je velika mogućnost širenja tržišta ukoliko dobijemo taj certifikat, i mi smo prilagodili naravno proizvodnju i sad se trudimo naravno i plasman naših proizvoda na tržište baš zbog tog halal certifikata. Croatia osiguranje je najstarije osiguranje u regiji koje djeluje od 1884. godine. Za ovaj potez smo se mi odlučili tako što smo početkom godine potpisali ugovor sa uvaženim muftijom da se obavezujemo osiguranje islamske zajednice u Hrvatskoj, kompletne islamske zajednice u Hrvatskoj, znači imovina, pokretnine i nekretnine. Također smo se obavezali da ćemo biti marketinški sponzori kroz sve manifestacije koje bude islamska zajednica u Hrvatskoj radila. Sad planiramo proširiti također i na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Crnu Goru, što nam je iz velikog interesa i značaja. Croatia osiguranje je bitno osiguranje i mi smo jedni od glavnih sponzora ovdje. Halal znači za nas puno, jer tu su jako velike firme koje imaju halal proizvode koje izvoze na arapski dio tržišta. Farmer Health je organizacija koja okuplja sve najjače zdravstvene institucije, hotele, turističke agencije i normalno turističke zajednice. I mi promoviramo zapravo zdravstveni turizam na našem području. Za prisustvovanje na ovoj konferenciji odlučili smo se zbog toga jer je zapravo halal tržište jedno od najrazvijenijih na svijetu i voljeli bi naše članice uputiti i ka tom tržištu između ostalog. Nalazimo se i ispred štanda Podravke. Ona je glavni sponsor ove manifestacije, odnosno zlatni sponsor ove manifestacije, i mi ćemo razgovarati sa direktorom prodaje zaduženom za Dubaj, gospodinom Vedranom. Evo, on će nam se ukratko predstaviti, reći nam, eto, još jednom čime se Podravka bavi, o plasmanu na internacionalno tržište i zbog čega je za ovu firmu bitan halal certifikat. Evo, hvala lijepa. Evo, kao što smo čuli u uvodu, ja sam Vedran Kelek, Podravka Gulf Dubai. Mi iz Dubaja pokrivamo teritorij Sjeverne Afrike, Bliskog istoka, uključujući i Tursku i Iran. Podravka Gulf u Dubaju trenutno, evo, ima 50 proizvoda u vlastitoj distribuciji, a sa partnerima na svakom od tržišta koje smo, evo, u dosadašnjem vremenu, od kada smo osnovani posljednje 2 godine, pokrili 10, imamo raznovrsni asortiman proizvoda. Vrlo vjerojatno, evo, već svi znamo Podravku kao dugogodišnji tradicionalni proizvođač i jako uspješna kompanija na našim prostorima, osnovana 34. godine. U ukupnom portfelju proizvoda imamo
pa evo preko 1000 različitih varijanti proizvoda u preko 30 kategorija. Od proizvoda koje smo certificirali halalom u 4 naše tvornice imamo 130 proizvoda. Ono što je bitno je da na tržištima Bliskog istoka, Sjeverne Afrike proizvodi koji nudimo su halal proizvodi.